sukladno odredbi članka 80. Sjednice Županijske skupštine Zagrebačke županije oca će kao njezin predsjednik voditi Mato Čičak. Zahvaljujem se svim članicama i članovima Županijske skupštine i onima koji su glasali za mene, ali i onima koji nisu, jer su dokazali da su stranka, da nisu ovo predizborno vrijeme koristili Županijsku skupštinu za razne političke igre. Mislim da to nije dobro, da moramo razmišljati o našim stanovnicima Zagrebačke županije i da moramo raditi za ono za što su nas izabrali, a to je donositi odluke na dobro svih naših žitelja. Evo, ja sam uvjeren da ćemo u budućnosti sa cijelom skupštinom dobro surađivati, da ćemo donositi odluke, ono što mogu obećati, a što sam obećao i na samoj skupštini, da ću puno više razgovarati sa svim vijećnicima, bili oni iz pozicije ili opozicije, da zajedno radimo na dobrobit Zagrebačke županije. Oporba nije podržala Matu Čička, a imali su i primjedbu na to što prvo nije razriješen dužnosti potpredsjednika skupštine. Nije logično da se osoba koja obnaša dužnost potpredsjednika Županijske skupštine istovremeno bira i za predsjednika Županijske skupštine, tako da smo danas ovdje imali situaciju da je u jednom trenutku gospodin Čičak bio i predsjednik i potpredsjednik. Smatram da to nije logično, nisam dobila suvislo obrazloženje na to svoje pitanje. I dakle, kod mene i dalje ostaje ta dilema da li je to moguće. Nakon ostavke predsjednice Skupštine Zagrebačke županije Martine Glasnović i izlaska HSS-a iz većine, oporba se nije pojavila na protekloj sjednici. Oporba se nije pojavila upravo iz razloga što smo željeli vidjeti ko su ti ljudi koji će činiti novu većinu, što se danas ovdje zapravo potvrdilo, što smo prošli puta pretpostavili, jer ako gledate model na koji je gospodin Čičak izabran za predsjednika Skupštine, onda je to zapravo isti model koji HDZ koristi i u Saboru. Tamo su žetončići, a ovdje su zapravo ljudi koji rade u državnim institucijama i ministarstvima. Dakle, ne mogu tvrditi, ali postoje dostupne i priopćenja i izjave pojedinih klubova koji participiraju u Skupštini Zagrebačke županije, da neće prisustvovati sjednicama, da izlaze iz većine, a danas smo ovdje vidjeli dva nezavisna vijećnika i člana kluba HSS-a koji su podržali izbor gospodina Čička kao predsjednika Županijske skupštine, suprotno onome što su njihove političke stranke odlučile. Dakle, to su ljudi koji rade u državnim institucijama i model je očito isti kao i u Hrvatskom saboru. Nadica Žužak se osvrnula i na odbijanje SDP-ovog prijedloga na prethodnoj sjednici o proglašenju Zagrebačke županije sigurnim mjestom za žene. Prijedlog nije usvojen, po onome što sam ja javno vidjela je komunicirano da nije u skladu sa zakonom. Prijedlog je dakle prošao redovnu proceduru, prošao je Odbor za statut, poslovnik i propise Zagrebačke županije, župan je na njega dao pozitivno mišljenje, prošao je Odbor za ravnopravnost spolova i došao je na dnevni red. Očito je to poruka predlagatelju, dakle klubu SDP-a, s obzirom da prošli put smo odlučili ne prisustvovati sjednici iz razloga koje sam ranije rekla, pa onda taj prijedlog i nije prošao. Nećemo odustati, uputit ćemo ga ponovno u proceduru. Postoji neki vremenski rok u kojem se to može učiniti, tako da, eto, dalje ćemo se zalagati za istu dobru stvar. Na ovoj sjednici Domu zdravlja Zagrebačke županije odobreno je 1,8 milijuna eura za pokriće gubitka nastalog u redovnom poslovanju. Vijećnici su prihvatili i novi pravilnik te program o financiranju udruga i drugih neprofitnih organizacija, čime su se stekli uvjeti za raspisivanje ovogodišnjih natječaja. Pa mislim da je ravnatelj Doma zdravlja prekrasno objasnio o čemu se radi. Nisu to gubici, nego to je jedna dobra stvar koju je Dom zdravlja napravio, koju je dobio sredstva iz europskih fondova i županija je tu samo da pripomogne, u biti da posudi Domu zdravlja novce kako bi oni mogli normalno funkcionirati dok ti novci ne dođu iz ministarstva. Ja evo pozdravljam sve odluke i one odluke koje su vezane za udruge. Pozdravljam i troje nezavisnih vijećnika koji su predložili da se dobrovoljna vatrogasna društva dodaju u ovu odluku o udrugama. To je jedna dobra stvar i na takav način ćemo funkcionirati u budućnosti, da ćemo uvažavati sve prijedloge, nećemo nikog diskriminirati. Dodajmo da je na sjednici doneseni program nove katastarske izmjere katastarskih općina na području Zagrebačke županije u 2024. godini.